Pozdrav slatkoljupci, danas radimo jednu tortu koja će svih vas oduševiti. Za početak, znači biskvit je kod svih mojih torti uvijek isti, uvijek je isti postupak, znači 5 jaja, odvajamo žumanjak od bjelanjka, znači sastojci su sve puta 15, znači 15 žlica šećera, stavljamo u žumanjke, to sve dobro zmiksamo. Nakon toga dodajemo 15 žlica ulja, miksamo. Nakon toga 15 žlica mlijeka, evo prstića mog malog kušača. U smjesu dodajemo 5 žlica oštrog brašna, zatim 5 žlica glatkog brašna i 5 žlica mljevenih oraha. Znači mutimo bjelanjke, u bjelanjke dodajemo žličicu soli, dodajemo 3 žlice šećera i miksamo u čvrsti snijeg. Prethodnu dobivenu smjesu od žumanjaka dodajemo lagano u snijeg od bjelanjaka. Ovaj postupak radimo ručno, znači bez miksera. Smjesu izlijemo u kalup prethodno obložen papirom za pečenje, te stavimo peći dok biskvit lagano ne požuti, otprilike nekih pola sata. Stavljamo kuhati pola litre mlijeka. Mlijeko stavljamo kuhati, u mlijeko dodajemo 10 žlica šećera. Dok se mlijeko kuha, u čistu posudu stavljamo 9 žumanjaka, dodajemo 1 vanilji šećer, 2 deca mlijeka i 8 žlica brašna. Dobivenu smjesu od žumanjaka ulijevamo u mlijeko te miksamo. Nakon toga pola od te smjese stavimo hladiti. U drugu polovicu smjese dodajemo 100 g čokolade za kuhanje, miješamo te također i tu smjesu stavljamo na hlađenje. Pošto nisam stavio cijeli proces filanja torte, znači ide biskvit, bijela krema, crna krema, šlag, malo šlaga, opet biskvit, bijela crna krema, šlag i na vrhu opet biskvit. Cijelu tortu ukrasimo po želji, mi smo je ukrasili sa šlagom, te to je to. Nadam se da će vam se sviđat ovaj recept, torta je vrlo ukusna, sočna, krema je top i to je to. Dobar vam tek.